Postoje brojne knjige o neurolingvističkom programiranju i psihologiji koje pomažu profesionalcima da dobiju ono što žele od drugih. No, postoje i mnogo jednostavnije, ali jednako učinkovite metode koje svatko može koristiti u svakodnevnom životu. Evo 19 psiholoških trikova koji stvarno djeluju. 1. Ako nekoga želite učiniti nervoznim, tijekom razgovora gledajte ga točno u sredinu čela. Većina ljudi će osjetiti nelagodu, kao da ih pomno analizirate. Ne znamo zašto biste to htjeli učiniti, ali tko zna, možda vam jednom zatreba. 2. Ljudi najbolje pamte događaje s početka i kraja dana. Sve između obično se zamagli. Ako idete na razgovor za posao, pokušajte dogovoriti termin rano ujutro ili kasno poslije podne. Tako će vas lakše zapamtiti. 3. Umjesto možeš li, bolje je reći izravno što želite. Primjerice, možeš li nazvati susjede, može biti shvaćeno kao teoretsko pitanje. Bolje je reći nazovi susjede, molim te. Tako ćete povećati šanse da se zahtjev ispuni. 4. Ako netko ne želi odgovoriti na vaše pitanje, samo šutite i gledajte ga u oči. Nelagoda će ih natjerati da nastave govoriti, možda čak i priznaju istinu ako su nešto pokušavali sakriti. 5. Osjećate se umorno jer niste dobro spavali. Uvjerite se da jeste. Zvuči čudno, ali istraživanja pokazuju da ako sebi kažete da ste se dobro naspavali, mozak će se ponašati kao da je to istina. 6. Kad netko uporno zuri u vas u javnom prijevozu, gledajte im u cipele. Ljudi će se osjećati nelagodno i prestati zuriti u vas. 7. Želite da vas kolege zavole na novom poslu. Zamolite ih da vam nešto objasne, čak i ako znate odgovor. To će im stvoriti osjećaj važnosti i potaknuti pozitivne emocije prema vama. 8. Kad nešto zaključavate ili isključujete peglu, izgovorite nasumičnu, smiješnu frazu. Recite primjerice plavi slon dok zaključavate vrata. Kasnije, ako se zapitate jeste li ih zaključali, lakše ćete se sjetiti. 9. Želite da netko nešto učini za vas. Počnite klimati glavom dok to govorite. Ova tehnika se često koristi u restoranima kako bi gosti naručili više hrane i iznenađujuće je učinkovita. 10. Kad trebate govoriti pred publikom, ponesite bocu vode. Osim što će vam pomoći kod suhoće usta od nervoze, možete uzeti gutljaj kad zaboravite što trebate reći. Publika to neće ni primijetiti. 11. Ako želite da netko brzo završi zadatak, recite mu da samo počne. Rečenica započni s ovim zvuči lakše nego učini to. Kada osoba započne, veće su šanse da će i završiti. 12. Ljudi pod stresom često automatski daju predmete iz ruku. Ako je netko duboko u telefonskom razgovoru, možete mu pružiti ruku i velika je vjerojatnost da će vam nesvjesno dati predmet koji drži. 13. Ako želite da vam netko kaže istinu, koristite tišinu. Dugotrajan kontakt očima uz šutnju može natjerati osobu da popusti i oda više informacija nego što je planirala. 14. Ako želite da netko započne razgovor, jednostavno ga gledajte i šutite. Nelagoda tišine često tjera ljude da preuzmu inicijativu i počnu pričati. 15. Ako želite nekoga smiriti tijekom svađe, odgovorite ljubazno. Ubiti ih ljubaznošću često ih ostavi bez riječi i smanji napetost. 16. Ako ne želite da vas netko doživljava kao optužujućeg, preformulirajte rečenicu. Umjesto zaboravio si zatvoriti prozor, recite prozor je ostao otvoren. Manje je konfrontirajuće i osoba će lakše prihvatiti grešku. 17. Ako nekoga želite motivirati, izazovite ga. Rečenica ne vjerujem da to možeš često potiče ljude da dokažu suprotno. 18. Kad vam alarm zazvoni ujutro, sjednite uspravno i podignite ruke u zrak kao da ste pobijedili. Ovaj trik može vam pomoći da se osjećate budnije i započnete dan s više energije. 19. Ako vas netko stalno gnjavi s dramom, ostanite tihi i smireni. Tišina ih može izluđivati, a vama štedi živce. Znate li još neki zanimljiv psihološki trik? Podijelite ga u komentarima.